svima i dobrodošli u novi video na našem YouTube kanalu. Danas odlazimo u jednu zanimljivu državu. Šta da vam kažem, uživajte u videu. Danas odlazimo u Boliviju. Bolivija je država u Južnoj Americi. Graniči sa Brazilom na sjeveru i istoku, Paragvajem i Argentinom na jugu, te Čileom i Peruom na zapadu. Zapadni dio zemlje je planinsko područje Anda, a istočni nizinski pripada amazonskom masivu, prekrivenom kišnim šumama. Indijskim kulturama na području današnje Bolivije razvila se kultura Tiwanaku uz južnu obalu jezera Titicaca u 2. stoljeću prije Krista. Unatoč razvijenim arhitektonskim i poljoprivrednim umjećima, ova je kultura nastala oko 1200. godine. Otprilike istovremeno nastaju kulture Moxos u istočnim ravnicama i Molos u sjevernom dijelu zemlje, koje nastaju prije početka 13. stoljeća, oko 1450. godine. U ovo područje prodiru Inke i pripajaju ga vlastitom carstvu, sve do španjolskoga osvajanja iz 1525. godine. Tokom španjolske kolonijalne vlasti ovo područje naziva se Gornjim Peruom i pod upravom je potkralja u Limi. Bolivijski rudnici srebra donose bogatstvo. Kao radna snaga služe porobljeni Indijanci. Otpor kolonijalnoj vlasti počinje u vrijeme Napoleonskih ratova, zbog koje je oslabio španjolski utjecaj. Iako je neovisnost proglašena tek 1809. godine, trebalo je proći 16 godina sukoba prije uspostavljanja republike. 6. kolovoza 1825. Slabost i politička podijeljenost dovode do gubitka obalnog područja u ratu sa Čileom, koji se vodi od 1879. do 1883. Bolivija ostaje bez izlaza na more i jedino joj je visoka cijena srebra na svjetskom tržištu omogućuje djelomičan napredak i stabilnost. Početkom 20. stoljeća vodeće mjesto u izvozu dobiva Kositar. Loši životni uvjeti većine stanovništva, uglavnom domorodačkog podrijetla, primoranog na težak rad, te poraz u ratu sa Paragvajom iz 1932. do 1935. označuju prekretnicu u politici i početak uspona revolucionarnog pokreta. Nacionalni pokret MNR dobiva izbore 1951. godine. Vlast im uskraćuje pobjedu na izborima te podižu uspješnu revoluciju 1952. i pokreću temeljite promjene. Poljoprivrednu reformu, obrazovanje i nacionalizaciju najvećih rudnika. Međutim, to je i početak razdoblja političkih neslaganja i smjena političkih i vojnih vlasti, okruženo kršenjem ljudskih i međunarodnih prava, korupcijom, ekonomskom krizom i trgovinom
narkotika. Zaokret počinje 1993. godine. Liberalizacijom gospodarstva, kapitalizacijskim programom, koji su strani investitori uglavnom dobili oko 50% vrijednosti važnih poduzeća. Uz obavezu kapitalnih ulaganja provode se antikorupcijski i socijalni programi. Najveću opreku naporima za oporavak gospodarstava predstavljaju uzgajači koke. Sredinom 1990-ih Bolivija je među najvećim svjetskim dobavljačima narkotika. Višegodišnjim naporima specijalnih policijskih postrojbi smanjena je proizvodnja droge i narkotika. Dvije 2001. godine dolazi do novih protesta zbog vladinog pokušaja privatizacije svih izvora vode. Prema savjetu Svjetske banke, što je dovelo do ogromnog povećanja cijene pitke vode u nekim područjima grad Cochabamba. Ovakav potez naišao je na neopravdano protivljenje već i ovako siromašnog stanovništva. Bolivija i dalje ostaje pod pritiskom pogrešnih političkih poteza, socijalnih nemira i rastuće zaduženosti. I došli smo do kraja ovog videa. Ako vam se ovaj video svidio, obavezno lupite like, šerajte. A vi koji se niste preplatili na kanal, opalite subscribe, obavezno pritisnite dole u kutu zvonce tako da znate kad šta objavljujem, a mi se vidimo u sljedećem videu. Do tada veliki pozdrav!